Želim javljivo da imamo na telefonskoj liniji predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alića Begovića. I kakav je vaš položaj u Lukavici? Ja sam ovdje praktički zarobljenik. Ne, evo, general Đurđevac kaže da to nije tako. Zašto ti ne dođeš u predsjedništvo? Zašto što mi ne daju da dođem? O čemu se radi? Pa ne može alo. To tako, samo trenutak. Alo, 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 to je istina. Na kom telefonu se ti nalaziš? Ja, nama su pokidali linije, razumijem. Kako ste ovi sad uspjeli dobiti? Pa ovo televizija. Javnost prati da je predsjednik predsjedništva jedne suverene i nezavisne države uhapšen od armije koja nema legitimitet na ovoj državi. Beograd zna šta je uradio. Molim vas predsjednika, dozvolite predsjedniku da dođe na svoje radno mjesto, pustite ga iz zatvoreništva. Gospodine generale, nešto moramo da učinimo. Dajte, moram molim vas. Moramo učiniti, evo, gospodin Izetbegović je ovdje. Ali ja molim da nam se malo vjeruje. Mi tražimo da se nama omogući da se izvučemo iz grada Sarajeva. Imate garanciju predsjedništva Bosne i Hercegovine da će put koji vi odaberete biti... Niko nema autoriteta da obuzda ove ljude koji... Imamo mi... Ma ima autoriteta, kako ima? Predujete da se... Budete sigurni da teritorijalna odbrana sluša predsjedništvo. Dobro, to čuješ. Dadnite tako upustvo TO-u. Da ćemo tako upustvo TO-u. Međutim, ne može država... Ja imam dovoljne...